Smatram da je ovaj događaj koji se danas tu održavao u hotelu Osijek zaista dobra prilika za, ne samo za poljoprivrednika, nego općenito za sve osobe koje nekako su, ne znam, striktno vezane ili manje striktno vezani za poljoprivredu. Mi smo ovdje prisutni kao vinari i promoviramo vlastita vina, tako da nama je to bila jako dobra prilika. Radionice su uvijek općenito jako korisne i nije mi to prva radionica. Prisustvovao sam i prije prilikom mjera nekih koji me zanimaju, ali uvijek je dobro prisustvovati radionicama i jako puno se sazna i potiče da čitamo i pratimo kad će biti natječaj i tako. Dobra akcija, takvih akcija na širem području i svagdje treba biti što češće. Koliko će ova jedna akcija doneti nečega pozitivnog, to je upitno, ali više akcija, više kombinacija, više poljoprivrednika, više nekakvih možda trgovaca, trgovačkih lanaca uključenih, možda donese nekakve bolje rezultate. To je jedna od karika u nizu, jedan od koraka i puna podrška ministru, ministarstvu u svim daljnjim nastojima i pokušajima da očuva hrvatsku proizvodnju. Ovo je jedna lijepa promocija i mislim da ovakve stvari treba se češće događati. Svakako trebamo potaknuti hrvatsko gospodarstvo i kao potrošač, da tako budem, znači gledano sa potrošačeve strane, ja uvijek preferiram više hrvatske proizvode nego strane.